Hrvatska je zemlja iznimno bogate prirode, a među njenim najtajanstvenijim stanovnicima su i zmije. U našim krajevima živi 15 vrsta, od čega su samo 3 otrovne. Iako ih se mnogi boje, zmije su važan i koristan dio prirode. One održavaju ravnotežu, hraneći se miševima, gušterima i kukcima. Od obalnog krša do planinskih livada, od močvara do suhe makije, zmije su prisutne svuda, ali rijetko ih vidimo. Tihi su i povučeni čuvari hrvatske divljine. Zmije pripadaju skupini gmazova. Tijelo im je izduženo i bez udova, posve prekriveno ljuskama. Nemaju očne kapke, njihove oči štiti prozirna ljuska koja se mijenja pri svakom presvlačenju kože. Slabo čuju, ali izvrsno osjećaju vibracije tla preko kostiju donje čeljusti. Palucaju jezikom, kušajući mirise i otkrivajući plijen. Posebna građa čeljusti povezana ligamentima omogućuje im da progutaju plijen mnogo veći od glave. Rastu tijekom cijelog života, a kako bi to omogućile, povremeno se presvlače i odbacuju staru kožu. Zmije vode samotnjački život i okupljaju se samo u vrijeme parenja i hibernacije. Najaktivnije su danju, kad se griju na suncu, a skrivaju se među kamenjem i suhim granama. U hladnim mjesecima miruju u zimskom snu, a neke i tijekom ljetnih vrućina, u takozvanoj estivaciji. U rano proljeće mužjaci se bore za ženke, savijajući se jedan oko drugog u gotovo plesnom dvoboju. Ženke polažu jaja ili rađaju žive mlade, koji odmah započinju samostalan život. Sve su zmije mesožderi. Plijen pronalaze osjetom mirisa i topline, loveći ga iz zasjede ili aktivnim traženjem. U njihovom se jelovniku nalaze žabe, gušteri, ptice, mali sisavci i ribe. Bjelouška i ribarica posebno su vezane uz vodu. Jedna rado pliva, druga i roni. Iako su same grabežljivci, zmije su i plijen. Lisice, rode, ježevi i divlje svinje često se njima hrane. Od 15 vrsta zmija u Hrvatskoj, samo 3 su otrovnice, poskok, riđovka i planinski žutokrug. Njihov otrov je oružje napada, način lova. Ljutice imaju hemotoksičan otrov koji razara krvne stanice i tkivo. Ubrizgavaju ga dugačkim, pokretnim zubima koji se mogu zamijeniti novima. Otrov paralizira i ubija plijen brzo i učinkovito. No, ugrizi ljudi su rijetki i gotovo nikad smrtonosni. Sve naše zmije, i otrovne i neotrovne, zakonom su zaštićene. Bjelouška je naša najpoznatija i najčešća zmija. Živi uz vodu, pliva i roni, a prepoznajemo je po bijelim mrljama iza glave. Ribarica je sivkasta ili smečkasta zmija koja se hrani ribama. Odličan je ronilac, često viđena na obalama rijeka i jezera. Bijelica je velika zmija. Može narasti i preko 2 metra. Dobar je penjač i lovi plijen davljenjem. Živi na kontinentu i obali, te na nekim otocima poput Cresa, Krka, Raba, Hvara, Brača, Mljeta i Paga. Smukulja je manja, ponekad agresivna zmija koju često zamjenjujemo za riđovku. Bezopasna, ali slična po uzorku, česta je vrsta kontinentalne Hrvatske, a dolazi i na nekim otocima poput Krka, Cresa i Brača. Riđovka je kratka i izdepasta otrovnica. Najčešće smeđa, ali ponekad i potpuno crna. Živi u nizinama Save, Drave i Dunava, u Gorskome kotaru, na visokoplaninskim vlažnim travnjacima hrvatske strane Troglava. Četveroprugi guž, poznat kao kravosas, najveća je europska zmija. Naraste i do 2,5 metra. Snažna je,
ali potpuno bezopasna zmija. U Hrvatskoj ju nalazimo uz cijelu Jadransku obalu te na velikom broju otoka. Crna poljarica je tamna, vrlo brza i ponekad agresivna zmija. U Istri je poznata kao crni gad. Ova tamna zmija živi na sjevernoj-jadranskoj obali i zaleđu. Šara poljarica je slična crnoj poljarici, ali svjetlije boje. Vrlo je česta duž obale i na otocima. Žuta poljarica je rijetka i brza zmija. Živi na Lastovu, Olibu i u istočnoj Hrvatskoj. Šilac je vitka i elegantna zmija. Obitava u priobalju i planinama poput Biokova. Crvenkrpica je jedna od najljepših europskih zmija, s crvenim mrljama tamnog obruba. Živi uzduž obale, na otocima i priobalnim planinama. Zmajur je snažna, do 2 metra duga poluotrovnica. Najbrža je europska zmija i često glasno sikće, ali nije opasna za čovjeka. Dolazi u priobalju sve od Istre do južne Dalmacije te na mnogim otocima. Na istom području živi i crnokrpica, još jedna poluotrovnica. To je noćni lovac koji izvlači plijen iz zaklona, a često se i prikrada. Poskok je najpoznatija i najotrovnija europska zmija, prepoznatljiva po roščiću na glavi. U Hrvatskoj ga nalazimo u krškom području, ali i na Panonskim gorama. Žutokrug je najmanja europska ljutica, malo opasna za čovjeka. Živi visoko u planinama Velebita i Dinare. Zmije su fascinantni i korisni stanovnici Hrvatske. One su tihi svjedoci ravnoteže u prirodi, nevidljive, ali uvijek prisutne. Iako često izazivaju strah, one nisu naši neprijatelji. Bez njih, priroda bi izgubila važan dio svog lanca života. Upoznajmo ih, razumimo ih i štitimo, jer svaka zmija ima svoje mjesto u prirodi, baš kao i mi.